Gradske teme. Dobar vam dan, gospodine Janči, gradonačelniče grada Đurđevca, dobrodošli u studio Podravskog radija. Dobar dan. I gospodin Lacković, predsjednik gradskog vijeća, dobar vam dan, je se dobro, predivan je sunčan dan. Tako i vikend pred nama. Odlično. Imam opet neka pitanja, onako pod navodnicima ću vas izrešetati. Građane grada Đurđevca zanima podosta toga, pa ću odmah gospodina Lackovića pitati. Održana je sjednica gradskog vijeća, ovog puta opet elektronski. Što je bilo na dnevnom redu, gospodine Lacković? Već je 11. sjednica, dakle od početka ovog saziva u kraće od godinu dana. Što sad sve građane interesira, to ne možemo baš znati, ali nastojimo biti informativni kroz ovu emisiju i kroz vaše praćenje, ali sa sjednice je bitno izdvojiti nekoliko točaka. Jedna se odnosila na zaključak za objavu javnog poziva, tražimo partnera za istraživanje i eksploataciju geotermalnih potencijala na području grada. Mijenjali smo uvjete poslovanja, stvarali nove olakšice u našoj poslovnoj zoni za poduzetnike iz nekih drugih djelatnosti, ne samo proizvodne. Isto tako smo onda mijenjali prateće projekte i programe koji su podloga za olakšavanje poslovanja poduzetnicima. Zašto ne ide Stari grad sam u taj neki projekt o kojem znam da se govori i zašto tu postoje neki partneri? Pa na području Republike Hrvatske je, odnosno u ovom panonskom dijelu, bogat geotermalni potencijal, ali vi jednostavno ne znate kakva je situacija ispod površine, odnosno na pojedinom području. Postoje bušotine koje je nekad radila prije 50 godina INA, znaju se okvirni podaci, ali recimo napraviti istraživanje jednog prostora je trošak otprilike 3 milijuna eura. Jasno da se to ne može priuštiti niti grad, niti gradska tvrtka, ali ono što je još bitnije da se za sve one radove koje vi najavite u Agenciji za ugljikovodike mora osigurati i jamstvo, dakle dati jamstvo agenciji u visini 10% tih predviđenih radova. I kad uzmete u obzir da je vrijeme novac, odnosno da bi trebalo sve u nekom kratkom roku napraviti, onda je jasno da to ne mogu raditi lokalne samouprave, nego ćemo mi pokušati preko javnog poziva gdje ćemo iznominirati nama ključne kriterije, dobiti tog partnera s kojim ćemo onda to zajednički raditi. A recimo... Koji su kriteriji za odabir partnera? Koji će biti? Pa nekoliko je kriterija o kojima ovisi, dakle, i kvalitete garancije i cjelovitosti pristupa istraživanju, rokovi, spremnost da se osigura slobodan pristup pod posebno povoljnim uvjetima i za gospodarstvo unutar zone i za javni i privatni sektor na području grada. Dakle, kriteriji su razrađeni. Varaždinska županija je sa svojom jedinicom lokalne samouprave sama napravila recimo takvo jedno istraživanje, ali to je otprilike 23 milijuna kuna. Mi nemamo partnera u županiji, a s druge strane sredstva koja će se moći koristiti iz europskih fondova su skroz ograničena. Nominirano je samo 10 bušotina, sad idu samo 2, a mi nismo niti u ovih 10, tako da moramo se snaći negdje na tržištu među zainteresiranima. Gradonačelniče, konkretno što to znači ovo što je gospodin Lacković pričao? Pa zapravo ovi uvjeti osiguravaju da mi dobijemo kvalitetnog partnera i da osiguramo sve bitne uvjete za naš grad. Bitna je i kvaliteta garancije, bitan je bonitet firme, iskustvo firme u takvim poslovima. Više tvrtke je bilo u gradu koje su zainteresirane za istraživanje i eksploataciju geotermalnih potencijala na području grada Đurđevca. Mi znamo da na području grada imamo 8 bušotina, želimo cijeli taj sustav staviti što je više moguće u funkciju, tako da je i to jedan od uvjeta da se na maksimalni način iskoristi energija proizvodnjom električne energije, ali i korištenjem toplinske energije kroz korištenjem topline u proizvodnim procesima, korištenjem u poljoprivredi i da na taj način se maksimalno iskoristi, ali i da se otvaraju nova radna mjesta, da se stvaraju nove proizvodnje ovdje na području grada. Bitno nam je da se pod povoljnim uvjetima, a kakvi su to povoljni uvjeti, to će opet prijavitelji reći,
da se osigura energija za sve poduzetnike u našim poduzetničkim zonama. Samim time njihovi projekti postaju prihvatljivi na financiranje iz europskih sredstava jer spadaju pod zelenu tranziciju, koriste obnovljive izvore energije u svojim proizvodnim procesima, ali isto tako da se osigura i korištenje za sve javne ustanove na području grada, za privatne korisnike i da mi stvarno u ovo vrijeme krize energenata počnemo koristiti energiju koju imamo ispod sebe i to u stvarno velikim količinama. Gospodine Lacković, ovo što se vi i gradonačelnik sad pričali mene dovodi do zaključka da znači imamo zeleni Đurđevac. Bili smo od uvijek zeleni, imamo bogatu i krasnu prirodu, ali ovaj energetski dio zaista želimo biti zeleni, odnosno biti neovisni i ostavljati što manje taj negativni otisak u prostoru i vremenu. Vjerujemo da ćemo kroz to razdoblje istraživanja i kasnije eksploatacije proći jedan zanimljiv put, puno toga će se promijeniti. Nama je normalno da na Islandu recimo imaju ljudi u kućama, u javnim ustanovima grijanje zato jer tamo znamo da su gejziri. Ista situacija kao što je na Islandu je i ovdje kod nas. Čak su partneri na projektu i Islanđani i Norvežani, dakle čeka nas jedan put od nekakvih 5 do 10 godina, ali cilj je biti energetski neovisan i što manje onečišćavati prirodu i kroz gospodarski, ali i kroz ovaj privatni sektor. Hvala vam na pojašnjenju o ovoj temi. Imam drugu temu, odnosno pitanje za gospodina Jančija. Donijet će se odluka o uvođenju novih parkirnih mjesta, bit će ih u gradu Đurđevcu. Što je to, gradonačelniče? Pa zapravo se uvode takozvana brza parkirna mjesta sa kratkim vremenom korištenja do pola sata besplatno uz 15 minuta tolerancije. Namjena je da ta parkirna mjesta u centru grada koja su nedavno napravljena služe da ljudi mogu obaviti svoje usluge koje moraju, da li koriste javnog bilježnika, banku, obavljaju trgovinu ili rade dokumente u gradskoj upravi, ali da uvijek u centru grada imamo dovoljno parkirnih mjesta za te brze aktivnosti koje ljudi trebaju obaviti. Znači besplatno, ali vremenski ograničeno, jel? Tako je, vremenski ograničeno. Na tim parkirnim mjestima se ne može koristiti ni mjesečna ni godišnja karta, ne mogu se cijeli dan ostavljati auti. Naravno govorimo o radnom vremenu, izvan radnog vremena je besplatno korištenje tih parkinga i može se onda i vikendom i neradnim danima koristiti. A osim toga evo imamo i u centru grada parking kod gradske tržnice koji se može koristiti bez naplate. Tamo će se raditi i nova poslovno upravna zgrada naših komunalnih tvrtki, pa će se napraviti i dodatan broj parkirnih mjesta, sve sa ciljem da se smanji pritisak za potrebom parkirališta u samom središtu grada. Odlično, hvala vam gradonačelniče. Gospodine Lacković, idem skupa s vama u poduzetničku zonu. Postoje neke nove olakšice za investitore, koje bi to bile? Pa što se tiče zone, tamo su maksimalne olakšice bile za proizvodne djelatnosti, onda smo došli do zaključka da treba otvoriti prostor i za uslužne djelatnosti, ali s obzirom na zbivanja interes trgovine za otvaranjem novih prodajnih prostora na području grada, mi smo oslobodili prostor za olakšice i za trgovačku djelatnost. Stavljeni su određeni uvjeti i nisu olakšice maksimalne, znači da bi trgovina dobila olakšicu i kupila zemljište 1 kvadrat ne po 67 nego po 1 kunu, mora imati maksimalnu stopu izgradivosti same parcele. Dakle, 60% mora biti izgrađenog objekta na površine na toj čestici i s druge strane imamo situaciju da tu ne postoje olakšice što se tiče komunalnog doprinosa, što se tiče komunalne naknade. Dakle, to je jedna grana djelatnosti koja je isključena iz tih dodatnih olakšica i smatramo da je uputno osloboditi za sve poduzetnike pristup zemljištu, a onda ovi nameti koji se naplaćuju i koji predstavljaju izvorne prihode grada će biti reducirani za proizvodne djelatnosti, jednim dijelom i za uslužne, dok za trgovački dio ne.
Hvala vam gospodine Lasković. Jedno pitanje evo za gradonačelnika gospodina Jančija, evo ni ja nisam do donedavno znao, ali Đurđevac će biti bogatiji za jedan novi trgovački centar uskoro. Dakle, evo molim vas recite koji i kada kreću radovi? Pa pričali smo već o tome, KTC dolazi u Đurđevac sa novim centrom. U ponedjeljak kreću radovi na rušenju zgrade zadruge i na čišćenju cijelog terena. Njihov cilj je do kraja ove godine otvoriti novi centar i krenuti sa uređenjem prostora na gradskoj tržnici gdje se oni trenutno nalaze. Tako da evo, imat ćemo novi trgovački centar, a ima i upita za druge trgovačke centre na području grada koje ne možemo o tome još govoriti iz poslovnih razloga, ali drago nam je da Đurđevac ponovno postaje trgovačko središte, da se to prepoznaje i da ćemo očito imati novih investicija na području grada. Baš sam to htio pitati, dakle interesa ima i za druge trgovine, ali definitivno KTC s novim trgovačkim centrom dolazi u grad. Dobro. Gradonačelniče, imali ste jedan zanimljiv sastanak vi i gospodin Lacković ovog tjedna sa gradonačelnikom Bjelovara, gospodinom Hrebakom, koji je bio u Đurđevcu. O čemu se razgovarali na tom sastanku? Pa saborski zastupnik i gradonačelnik Bjelovara gospodin Hrebak je bio u Đurđevcu. Najzanimljivije teme su bile one oko prijave i pripreme novih projekata za financiranje iz europskih fondova, iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost i novog programskog razdoblja. Grad Đurđevac i grad Bjelovar su uspješni po povlačenju europskih sredstava. Imali smo puno zanimljivih tema, pripremamo slične stvari i na ovaj način smo evo razmijenili informacije, dobili uvid u neke natječaje koji će biti u budućnosti, gdje možemo biti spremni za pripremu i prijavu i mislim da je bio jedan kvalitetan sastanak koji će nam i jednima i drugima biti od koristi. Znam, gospodina Lacković, puno se govorilo o tim vodama, odnosno situacija oko vode između Bjelovara i Đurđevca, sigurno se i o tome razgovara. Jesmo, dakle sigurno se nećemo svađati oko vode, postoje razni modeli zajedničke suradnje, mi želimo partnerski odnos, isto tako je i od strane Bjelovara, odnosno onoga što je rekao saborski zastupnik Hrebak. Lijepo je i korisno čuti korisne informacije od izabranih saborskih zastupnika iz naše izborne jedinice, tako da je, kao što je rekao gradonačelnik, bilo korisno, ali bilo je i ugodno. Znači, naši odnosi prema Bjelovaru i s Bjelovarom su bili uvijek korektni. Da li će i kada i u kojem obliku doći do spajanja naših vodnih usluga, dakle naših komunalija i koje pokrivaju grad i okolnih 9 općina i ovih ostalih Garešnice, Daruvara sa Bjelovarom, to ćemo još vidjeti. Za to je potrebna jedna određena stabilnost. Mi smo u dobroj poziciji, imamo i svoje izvore vode, imamo dobro pokrivenu mrežu, temeljnim kapitalom smo praktički podjednaki, oni imaju veću prodaju, zato su oni u jednom primarnom položaju u odnosu na nas, ali zasigurno neće doći u pitanje apsolutno opstojnost naših komunalija kao podružnice ili trajne podružnice sa svojom pravnom osobnošću, o čemu će biti još vremena, jer ovo je isto jedan proces koji će tražiti da se prije toga provedu i svi postupci aglomeracije, jer ne vjerujemo da će se unutar jednog takvih velikih zahvata, a oni se odvijaju i u Bjelovaru, ići u spajanje onako preko koljena na brzinu. Dobro, bili se ovog tjedna i u županijskom središtu u Koprivnici, održana je 5. sjednica županijske skupštine. Evo ukratko što je bitno sa te sjednice i kakva je nakon te sjednice evo suradnja s županom i županijom. Dakle, znamo da nismo u nekim bajnim odnosima, to ne krijemo, smatramo da je velika šteta za našu županiju da ne koristi primjere grada Đurđevca i iskustva koja mi imamo u povlačenju sredstava. Župan je dao izvješće za 6 mjeseci od prošle godine. Mi nezavisni smo bili protiv takvog izvješća, odnosno glasali smo protiv, ukazali smo na netransparentnost u radu, upravo što se tiče tih velikih projekata koji su najavljeni i koji čine dio tog sporazuma 5 sjevernih županija.
Znamo da su to projekti dakle terminalnog čvorišta koje bi se trebalo raditi u Križevcima, ne u Koprivnici gdje zaista je čvorište. Želimo raditi palijativni centar za cijelu regiju, a nemamo niti palijativni odjel unutar naše bolnice. Radi se nova strukovna škola, što vjerujem da je pozitivno i da će se realizirati. Cesta do Koprivnice kao jedan prioritetni projekt od nacionalnog interesa koje je stavljen u taj sporazum je čak ispao iz proračuna. Dakle, ne da se neće raditi, nego se neće ni projektirati kao 4 trake, pa čak niti ovaj dio koji treba početi gradnja, koji predstavlja za obilaznicu Križevaca. Dakle, jedna situacija koja sigurno ne treba dobiti podršku. Mi smo najneambiciozniji jer smo najmanje prijavili u taj sporazum, čak je i Međimurje, međimurski župan, unatoč činjenici da je on bio pod istragom i nije bio župan, i oni su više prijavili od nas. Posebno se poteže pitanje toplica u Kloštru Podravskom. Ja bi najrađe da to projekt uspije, ali ja na vrijeme ukazujem da se tom projektu od strane županije pristupa paušalno i na jedan način koji će urušiti sve napore onih ljudi koji danas rade na tom projektu i željeli bi najbolje, ali neinformiranost i jednostavno nedostatak komunikacije sa Zagrebom je vidljiv u realizaciji svih tih projekata. Pa tako i taj dvorac Inke u Rasjednji koji zavređuje obnovu, ali se 21 hektar zemljišta zaštićenog područja oko dvorca gdje su bili ribnjaci pretvara u gospodarsku zonu za solarnu elektranu. Dakle, to sve pokazuje zapravo da županija ne mijenja smjer i da nažalost ćemo imati istu situaciju kao do sada, i to onda mi kao nezavisni i kao jedan grad koji ima vrlo jasno vidljive rezultate u povlačenju europskih sredstava ne možemo podržati. Gospodine Janči, vikend nam je tu, proljeće, ljepše vrijeme i odmah ima puno događanja vani. Već sutra je nekako zanimljivo događanje u Svetoj Ani. O čemu se radi? Idete i vi tamo sutra? Naravno. Evo, i poziv svim slušateljima. Sutra nam je tradicionalno podravsko kolinje u Svetoj Ani. Prikaz gastronomije našeg kraja, bit će naravno i degustacije. Organizirana je i biciklijada, naš hotel se uključio u akciju, imat ćemo goste iz cijele Hrvatske koji će sudjelovati i u biciklijadi. Osigurani su i bicikli. Evo, za informaciju slušateljima, oni koji žele mogu koristiti i naše bicikle koje imamo, električne bicikle kod našeg posjetiteljskog centra, da posjete ovu biciklijadu, da prođu trasom kroz naše Vinogorje do Svete Ane i da se tamo onda lijepo zabave i nakon degustacije domaćih i tradicionalnih proizvoda s Kolinja da se vrate lagano kući. Još uvijek nam nije onak pravo proljeće, vrijeme zna biti čudljivo. Što ako bude kiše? Pa neće se ništa odgađati, tamo imamo i društveni dom, postoje i nadstrešnice, manifestacija će se i dalje održati, tako da poziv svima bez obzira na to kako će biti vrijeme sutra. Odlično, gospodine Lackić, hoće dodati još nešto? Pridružujem se pozivima i vidimo se sutra u Svetoj Ani. Puno vam hvala na današnjem gostovanju u gradskim temama. S veseljem vas očekujem i sljedeći petak u ovo vrijeme. Gradske teme, gradonačelnik grada Đurđevca gospodin Hrvoje Janči je bio gost, kao i predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca gospodin Željko Lacković. Puno vam hvala, gospodo, još jednom. Hvala. Gradske teme.